Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Fini i jednostavni puding groščići savršen su kolačić za ove blagdanske dane. Zovu ih još i puding kiflice, te su jako ukusne i mirišljave. Biće savršene ako trebate neku dobru ideju što spremiti u zadnji trenutak prije Božića. U posudu za miksanje ubacit ćemo 220 g glatkog brašna, 100 g šećera i jednu vrećicu praška za puding od vanilije. Dodajem 120 g margarina sobne temperature, 2 žumanjka i 2 žlice mlijeka. Sve sastojke treba dobro izmiksati. Prema potrebi skinite tijesto sa stijenki posude kako bi se bolje umjesilo, pa nastavite miksanje. Prije nastavka videa pozivam vas da zapratite naš kanal jer ćete nam tako najbolje pomoći u snimanju novih recepata. Nakon toga ću pobrašniti podlogu. Na njoj kratko premjestiti tijesto te ga oblikovati. Uzet ću mali dio tijesta pa ga dlanovima na podlozi izdužiti u valjak. Valjak neka bude debljine od otprilike 1 cm. Rezat ćemo ga na dijelove od 8 cm dužine, pa svaki dio savinuti u kiflicu. Od ove količine ispadne oko 30 komada. Kiflice stavljamo u protvan prekriven papirom za pečenje. Roščići se peku u zagrijanoj pečnici na 180 stupnjeva 12 minuta. Kad se malo prohlade, posipat ćemo ih s mješavinom mljevenog vanilin šećera i šećera u prahu. Svima želim sretan Božić i radosne blagdane, a ako vam se dopao ovaj video dajte nam like, ostavite komentar i zapratite naš kanal. Sve naše recepte, božićne i one druge, možete naći i na web stranici receptura.com. Bye!